Nakon 2 godine Osječki trg Ante Starčevića ponovno je bio poligon za svojevrsni ispit vozačke zrelosti za osnovnoškolce, ali i one najmlađe koji su na 2 kotača praktički tek prvi puta sjeli. Roditelji su jedan od posljednjih sunčanih dana iskoristili za korisno druženje s djecom. Danas sam dovela svoje 2 kćeri na prvi puta da sudjeluju u ovoj manifestaciji koja se ovdje već godinama organizira od kolega nam iz motokluba. Želim da djeca što bolje i usavrše vožnju biciklom, uvjete koji su stvarno prilagođeni sličnim uvjetima na cesti i da se okušaju u tome. Zabava je ugodno korisna. Moje cure su 4 i 6 godina, oba 2 voze bicikle od ova mlađa sad evo već godinu dana, starija isto vozi, vole vozi bicikle, uživaju u tome i vole izazove ovakve. Zašto si tu? Zato što da vozim. Kad si počela voziti bicikl? Sada. Ali inače, ti to nisi sad prvi put na biciklu, kad si ga počela voziti? A ko ti je kupio bicikl? Kod deda mi je, kod svog deda mi je bilo. Jel se ti bojiš ovako sama voziti na 2 točka, nemaš pomoćne više? Ne. 10. puta policijski motoklub Osijek organizira ovaj događaj. Prvi puta nakon 2 godine pauze zbog pandemijskih ograničenja. Cilj je educirati djecu u prometu. Znači, otkad prohodaju, oni trebaju biti da se educiraju u prometu. Jer kad počnu u školu, tada nastaje najveći problem. Previše su zaigrani, trče preko ceste, iz auta. Tako da treba neke edukacije. Mi smo organizatori, ovo radi HAK, njih ocjenjuje. Sponzor nam je županija i grad Osijek, podržavaju nas u svemu tome, tako da mislimo da treba biti što više takih akcija u gradu i mislim da bi po školama trebalo biti više edukacije što se tiče dječice u prometu. Djeca su u prometu najugroženija skupina. Treba biti prisebni kad idu preko ceste, ne treba biti zaigrani, treba i stvarno paziti jer danas je previše prometa, previše automobila na cestama. A djecu je kao i odrasle najbolje motivirati nagradama, pa je tako prva nagrada za uzraste do 4. razreda ovaj bicikl, a do 8. poklon bono 3000 kuna za kupnju bicikla po izboru.